odakle ste? Iz Ogulina. Pa ja sam zapravo rođena u Vukovaru, jel da, tako da, evo ga, tu sam već dugo. Iz Rijeke smo oboje. Iz Rijeke, da. Pa mi smo stari gradac, ovoga, Pitomač. Iz Vukovara rodom. Ne živim više tu, ali tu sam rodom. Gdje ste vi bili na ovaj dan? Ovako, na ovaj dan sam ja zapravo izašla iz skloništa, to je atomsko sklonište koje je bilo ovdje u centru grada u naselju Olejnica, u koje sam ušla 26.8. Znači zapravo, evo ga, svoj rođendan sam ušla unutra, proslavila tamo i zapravo provela 3 mjeseca. Ja sam bio u Đakovu, da, sjećam se naravno, ono, nisam baš toliko mlad, tako da se sjećam, da. Imala sam 8 godina, bila sam dijete, ali se svega sjećam i bilo je jako teško i sad je jako emotivno. Tog dana se sjećam dobro, bila sam u Kanadi. Ja sam živjela u Kanadi 33 godine. Sjećam se toga dana, kolika je to tuga bila jer mi nismo mogli vidjeti pravu situaciju. Mi ono što smo vidjeli preko, imali smo neka radija i u župi, recimo u podrumu smo slušali Glavaševića. Nije to bilo stvarnost, ali je bila tuga baš ono što je. Kako je, da li moguće tako nešto. Što vam pruža ovaj dan, taj osjećaj kad dođete ovdje? Duševnu satisfakciju i zahvala svim onima koji su položili živote za našu domovinu. Uspomene na sve one evo koji su dali svoje živote da bi mi danas mogli živjeti u slobodnom hrvatskom Vukovaru. Jednostavno ne mogu to opisati, osjećaj je evo, stvarno fenomenalan da odamo počast žrtvama Vukovara, sin sam pokojnog hrvatskog branitelja Željka Oreškovića, tako da evo sve za naše branitelje, a njih za ništa. Pa ja ću odmah početi blakat, ali pa pružam i ne znam. I tugu i sreću da dijelimo sa ljudima zajedno. Prvo velika tuga, jer onih s kojima sam odrastala više nema, ali veliki ponos i žal za mladim životima koji su danas ovdje trebali šetati sa svojom djecom. Evo recite nam kako je živjeti u Vukovaru. Pa lijepo. Lijepo, da ništa puno ne duljimo. Grad, kao što vidite, grad se obnavlja, život se u Vukovar vratio, mi tu živimo, radimo. Jako lijepo. Ovaj cijeli mjesec, ovi dani su izuzetno bolni svima nama, ali ovo je najljepši grad.